Ne, ne, imamo čekaj, imamo čekaj. Ej, Ali. Ovo je po dana. Ovo ga još bolje. Da, izgledni je uvijek. Gospodine Plenković, poštovani potpredsjednici i ministri, gospodine Medved i gospodine Bačić, poštovana potpredsjednice vlade gospođo Šimpraga, ministre gospodine Herlić, poštovani župane Celjak, svi nazočni, sve vas srdačno pozdravljam i čast mi je što vam mogu zaželjeti dobrodošlicu u grad Glinu. Još veća mi je čast što upravo u Glini otvaramo prve završene više stambene zgrade na području naše županije koje će prvenstveno služiti za smještaj stradalnika u potresu, a dugoročno biti i za naše mlade obitelji u gradu Glini. Ispred četiri glinske ljepotice, četiri više stambene zgrade koje su građene prema protupotresnim pravilima i prema najnovim standardima u graditeljstvu. Vlada Republike Hrvatske realizacijom ovog projekta ove četiri zgrade osigurala je novi dom za 52 obitelji. Međutim, ovo nisu jedine zgrade koje se grade na području grada Gline. Još očekujemo dovršetak tri zgrade iz operativnog programa konkurentnosti i kohezije. Isto tako, jednu višestambenu zgradu od 13 stanova koja će se graditi od iduće godine nacionalnim sredstvima. I to je jedna od 36 zgrada koji... Adi Agatiću. Pozivam Nikić. Gospođa Desanka Tomić. I gospođa Dragica Bajs. Desanka. Gospođa Župan, ovo je svoj ovo. Desanka, pa kada? Čestitam. Gospođa Ljubica Papuća. Miče ključeve supruga Ivana Franjić zajedno sa sinom Leonardom Čizmarom. Tročlana obitelj. Super, mogu da kupim. Ne, ti super. Dobar dan. Napredovali smo od zadnjih puta. O, glavni naš za prezentaciju, ovo je najjače. Idemo. Medo tu, dva, sve, igra. Sve spremno. Kada sam dobao jednog od mojih tamo. E, znamo, to je za takve. Evo i ove su dođe. Ali nema to ne dođe. Vaga, vaga, malo. Prije godinu i nešto. Krat. Prije godinu i nešto kad smo prije. Hvala, jedno tako. Da, da. Kada sam vam ne dođe? Nije bilo ovako plavno. Ali uglavnom... U Banskom naselju Banovi dvori u Glini u Vukovarskoj ulici na raspolaganju su 74 stambene jedinice, od kojih su 62 kuće po...